Zvezdan Slavnić postaje pevač, ulazi u muzičke vode sa jednim razlogom i njih poznaje, oni će mu pomoći. Doneo odluku. Zvezdan Slavnić, bivši učesnik realitija, zadruga i dalje je u centru pažnje javnosti, ali ovaj put zbog financijskih problema. Nakon disvalifikacije iz popularnog realitija, Slavnić se našao u velikim dugovima kako se završila šeste sezona pomenutog realitija, zvezdan je svake noći na platformi TikTok gdje putem prenosa uživo zarađuje ozbiljne sume novca. Mnogi smatraju da bivši zadrugar na ovaj način ih prosi, ali Slavnić se ne obazire na kritike i nastavlja da zarađuje na ovaj način. Međutim, Slavnić je nedavno otkrio i svoje planove za budućnost. On razmišlja da se okrene muzičkoj karijeri ili da postane estradni menadžer, s obzirom na to da poznaje mnoge pevače. Razmišljam se da li da pevam ili da budem estradni menadžer, jer dosta pevača znam je u je o uključenju uživo na pomenutoj socijalnoj platformi, a na pitanje ljudi koji ga prate da li bolje svira ili peva, odgovorio je je. Sviram klavijaturu, ali bolje pevam. Sad mi je glas pukao, jer sam pevao pod šatorom, upriznao je Zvezdan. Da li će Zvezdan zaista uploviti na ovaj ili neki drugi način u muzičke vode, ostaje nam da pomno ispratimo.